Dobar dan, dragi ljudi. Evo, ja sam Ante Vranković. Ja sam tu opet ispred Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. To je ova tu velika zgrada. Ja sam tu, evo da vidite malo prometa i gužve. Ja sam vam se bio jutros javio iz Svetog Ivana Zeline i tada sam vam već bio pokazivao ovaj transparent, zbog toga jer moj prosvjed u Zelini ima veze sa ovim prosvjedom. Naime, ja sam sada, evo da vam i to pokažem, uručbirao ovdje u Državnom odvjetništvu dokumente koji dokazuju da je sutkinja, dakle Vesna Valetić, radi koje prosvjedujem u Svetom Ivanu Zelini, meni rekla, i ona to čak nije ni poricala, da će utjecati da izgubim postupak kazneni, koji sam i ja i izgubio. Dakle, izgleda da je to bilo radi nje. Uglavnom, ja sam sa Državnom odvjetništvu dao te dokumente, dokaze, jer sam ja odmah sucu Blaževiću, koji je sudio u tom postupku, odmah sam ga isti dan o tome bio obavijestio. Uglavnom, ja sam sad obavijestio Državno odvjetništvo, zbog toga je Državno odvjetništvo i dalje nije riješilo moj prijedlog za pokretanje postupka za zaštitu zakonitosti. Naime, taj postupak koji sam izgubio sam iako je sama tužiteljica u završnoj riječi 5.11.2018. priznala da to radi čega me tužila za klevetu da je istina. I sutkinja Barlović je proglasila to priznanje koje je sama unijela u zapisnik. Isti dan ga je proglasila nepostojećim, isti dan kad ga je unijela u zapisnik, 5.11.2018. I proglasila je nepostojećim još 4 presude u moju korist, kao i iskaz svjedokinje u moju korist. I ta iskaz svjedokinje je potvrđen kao istinica te 4 presude. Uglavnom, o tome sam vam sve već pričao, ja sam se bio žalio Županijskom sudu u Rijeci i napisao sam na 34 mjesta da je sama tužiteljica u zapisnik priznala da sam ja rekao istinu i iako sam to napisao na 34 mjesta, sud je to ignorirao i u drugostupanjskoj presudi se taj moj žalbeni razlog naveden na 34 mjesta nigdje ne spominje. To je mafija, to je klaonica i pazite, ako suci vama tako mogu unaprijed reći da će oni uticati na ishod postupka i da vi izgubite, ili ako je tužiteljica tamo meni rekla da ću ja pred 25 godina, znači 94. 96. i 97. mi je rekla da ću ja to izgubiti, ovo u Zelini što sam vam bio govorio, i onda mi je sutkinja ista Valetić kaže točno način na koji ću izgubiti i ja uložim, ja tražim zapravo njezino izuzeće i onda mi ova predsjednica suda kaže da pitanje što će sutkinja odlučiti, na kraju sutkinja odluči točno ono što je rekla, onda vidimo da su zapravo naši sudovi klaonice i da ih Državno odvjetništvo u tome podržava i da se moramo boriti na smrt. Evo, oni sada ubijaju mene, ja sam dakle tu napisao na objavi pred 5 minuta današnji datum 34. dan prvi. Idem sad u štrajk glađu do kraja, ja imam dosta kila, imam otprilike 115 kila, s tim da sam već u prijašnjim štrajkovima glađu izgubio 20, ali dosta sam ja visok. Uglavnom, ja ću vam sada svaki tjedan vas izvještavati, slat slike i na Facebook i vidjet ćete kako skidam kile i naprosto nema druge nego se njima suprotstaviti životom. Ja sam to odlučio, savjest mi naprosto govori i mislim da mi po tonu glasa čujete da mi je glas miran. Nema druge, ili mi, ili pravosudna mafija, a pravosudna mafija je na državnim plaćama, to je strašno, ali ova godina je nekako se meni čini prelomna. Svako dobro vam želim i hvala vam na pažnji.